U toku je javni poziv za podnošenje zahtjeva za dodjelu pomoći u rješavanju stambenih potreba socijalno ugroženih branitelja i članova njihovih porodica u ovoj godini na području Tuzlanskog kantona. Urađeno je to na osnovu pravilnika o dodjeli finansijskih sredstava za pomoć u rješavanju stambenih potreba socijalno ugroženih branitelja i članova njihovih porodica u ovoj godini i odluke Ministarstva za boračka pitanja posredstvom službi za boračko-invalidsku zaštitu. Traje dakle od 23.2018. do 4.4.2018. godine. Najveći dio sredstava će se odnositi u visini od 5.000 maraka koji pojedinac može dobiti za, u tu namjenu. Znači 5.000 je maksimum, tako da će nam broj korisnika biti sasvim solidan. Naravno, to nisu dostatna sredstva da može pokriti sve zahtjeve zbog same ugroženosti naše populacije, ali to je jedno. Mi nastavimo svake godine bar jednim dijelom da malo olakšamo i ublažimo te probleme. Na zahtjev Boračkih saveza nastojalo se pojednostaviti proceduru za dodjelu pomoći. Predložili smo da nađemo način kako doći do najvećih, hajde kažemo, najsiromašnijih ljudi, ljudi koji ne mogu nikad sami sebe napraviti kuću. I to je bio taj model da ne tražimo tu građevinsku dokumentaciju, da se izlazi na teren, da se uočavaju situacije kakve su na terenu. I mislim da već to funkcioniše dvije godine i na neki način dalo je svoga efekta. Šta treba? Treba naći više sredstava i onda gdje treba i više sredstava od 5.000 pomoći tim ljudima. Zahtjev za dodjelu financijskih sredstava za pomoć u rješavanju stambenih potreba socijalno ugroženih branitelja i članova njihovih porodica po ovom oglasu za 2018. godinu podnosi se gradskoj, odnosno općinskim službama boračko-invalidske zaštite. Sljedeći javni poziv za boračku populaciju moguće očekivati već u aprilu.